zamolili smo publiku u studiju za potpunu tišinu tijekom ovog nastupa, jer svaki uzvik, prerani pljesak mogu bi zbuniti našu četveronožnu natjecateljicu. A smijemo se smijati? Smijemo se smijati. Ali tiho. Pozdravimo jednim velikim imaginarnim aplauzom Maju Terzić i Nesu. Da, sad možete biti glasni, kako u studiju, tako i doma. Izvoliš. Bravo Nesa, bravo Maja. Možeš mi reći kako da izdresiram Igora da mi ide po kavu i novine? Kavu s čim, koje novine? Vidiš, već jesam. Ne, u redu. Enis, jel ti misliš, kao što si rekao na audicijama, da se ovaj Cuko prepomeliča? Ne, vidim da je Cuko napredovo. Jedan od rijetkih koji je pokazao napredak u polufinalu, obukao se isto kao i vi, što mi je drago da prati modu. Svi četvoro smo pase. Tako je. I nadam se da će imati jako puno svojih glasača, Cuka, drugih koji će glasa za njega. Dakle, dragi Pesek je također telefone i zovite. Sjedi, moli. Nina? Bez greške, jako zanimljivo, jako uigrano. Nesa je bila sjajna, Maja je odličan posao napravila i evo sad ovisi o glasovima publike koji će večeras gledati. Merla? Čestitam. Nadam se da ćete ući u finale. Hvala. Oboma. Super je bilo. Koliko dugo ste vježbali ovu točku? Pa ovu točku vježbamo već možda mjesec i pol. Mjesec i pol dana. Dragi gledatelji, ako želite gledati ovu neobičnu simbiozu čovjeka i psa do samog kraja našeg šova, podarite Maji i Nesi glas na 061 5602 ili pošaljite SMS sadržaja talent 02 na 66706. I još jedan veliki pljesak za Maju Terzić i Nesu.